Danas ću, moji dragi gledatelji, reći nešto više zašto imate bolesna leđa, koji su najveći razlozi zašto nikako nećete ozdraviti i da vam govorit ću vam o najbitnijem vitaminu koji ste u velikom šansi da imate u kroničnom nedostatku ukoliko imate bolesna leđa. Možemo reći, danas ćete saznati glavne funkcije ovoga vitamina, gdje ga naći, točne doze i još puno toga. Ukoliko imate bolesna leđa, u velikoj ste skupini osoba širem svijeta. Bolesti leđa su u enormnom porastu zadnjih 30 godina. Ja sam osobno tome svjedok. Jedan od mojih onih osobnih specijalnosti je liječenje bolesti osoba zapravo koje imaju problema sa leđima. Ja vam to radim 24-25 godinu. Imam izvanredan uzorak rada sa pacijentima. Što je bilo prije 20 godina, što je bilo prije 10 godina, recimo što je danas, enorman je porast osoba koji imaju bolesna leđa. Ome sve predonosi manjak kretanja, loša prehrana, pijenje velike količine lijekova, prekomjerna tjelesna težina, stres, depresija i mnogo drugoga. I nije čudno što ste bolesni. Najveći problem zašto imate bolesna leđa, zašto ćete uvijek imati bolesna leđa, će biti prije svega što u potpunosti ignorirate simptome vaših bolesti i potpuno se pogrešno liječite. Ja vam to kažem, da gledam svaki dan, tisuće pacijenata sam u svom životu izliječio i vidio što se to zapravo događa. I u tome ste u najvećem broju slučajeva sami krivi. Da li ste se ikada pitali zašto vas bole leđa? Ili zašto pijete lijekove mjesecima, a vama nije ništa bolje? Ovo vas ozbiljno pitam. Da li vama nije sumnjivo da vaše tegobe nikako ne prolazi mjesecima, čak i godinama? A vi svašta pokušavate, a pod pokušavanjem mislim ništa ne radite da budete zdravi. Nego pijete lijekove, idete na injekcije ili takozvane blokade. Pijete jednu vrstu lijeka koji ne pomaže, pa pijete drugu vrstu lijeka, pa nam ni to ne pomaže. Dobijate injekcije svako malo, a vama je dalje ništa bolje. I vi naravno ne želite se ništa truditi jer, Bože moj, jako je teško zdravo živjeti, jel tako, moji dragi gledatelji? Pa da zdravo živiš, pa da vježbaš, pa da kontroliraš tjelesnu težinu i zamislite čuda velikoga da uzimate prirodne lijekove. To je, mislim, jedna velika katastrofa, jel tako, moji dragi gledatelji? Puno je lakše uzimati kemijske lijekove, jesti šta hoćete, ponašati se šta hoćete i onda ćete očekivati da će vaši bolovi nestati. A ono, za veliko čudo, vi ste sve gore i gore, lošije i lošije. I možemo reći da se okrećete drugim metodama liječenja. A to su čudesne masaže, čudesni aparati koji kupite preko reklama. Ili još bolje idete se centrirati kod osoba koji će vas recimo namjestiti. Nažalost, ovo je moja svakodnevnica desetljećima. I što je još puno gore, ovo je otprilike 95% osoba koje dolaze u moju ordinaciju. Vjerujte mi na riječ, puno toga radite pogrešno i nikako čudo nije da ste bolesni. Zapravo puno bi bilo veći zapravo čudo da ste zdravi kad ovako živite. Meni je fenomenalno gledati pacijente, čak i osobe koje dođu u moju ordinaciju i dođu u moju praksu, ja im točno kažem u milimetar što trebaju napraviti da budu zdravi i oni apsolutno ne žele to ništa raditi. To je jako jedan čudesan fenomen modernog čovjeka. Mi ne želimo pomoć, ne želimo se truditi, ne želimo zdravo živjeti. Jednostavno je normalno i teško bolesni i to je, kako bi rekao, život koji je iznimno težak i tako živite desetljećima, a zapravo to nikome ne bi ni poželio. Možemo reći, prije svega, u velikim ste okovima teških ovisnosti o lijekovima, lošoj prehrani i generalno lošem načinu života. I apsolutno je nevjerojatno da se ne želimo potruditi niti malo da budemo zdravi. Čak i kad nam se objasni, pokaže što moramo raditi da nemamo bolesna leđa ili da radimo bilo koju drugu bolest. Ovo je stvarno, kako bi vam rekao, jedan fenomen. Stvarno, toliko toga sam puta vidio u životu da se jedan dan danas šokiram kad vidim koliko zapravo ljudi su bolesni, ponekad naravno traže pomoć, a zapravo ne žele pomoć. Jer bi mi svi htjeli raditi što hoćemo, jesti što hoćemo, popijemo jednu tableticu i sretni dan, jel tako? Nažalost, situacija je potpuno drugačija i tu smo gdje smo svi mi. Ono što možemo reći drugi puta kada vas počnu boleti leđa, prvo razmislite o prirodnim lijekovima. A koji su najčešći problemi sa bolesnom kralježnicom? Prvo su
artrotske promjene, odnosno vaša kompletna kralježnica je spojena s zglobovima, kostima, ligamentima i mišićima. I današnji modern čovjek nemilice uništava sve strukture kralježnice. Dakle, ovo prvo od najčešćih problema bit će artrotske promjene. Hrskavice, zglobovi u vašoj kralježnici su pod velikim problemom sa svim onim što sam rekao i puno više. Drugi enorman problem biti će upala živaca koji izlazi iz vaših leđa. I onda to razmišljamo da imat ćete pritisak na neki živaca koji izlaze iz kralježnice. Kroz našu kralježnicu prolazi tunel, a kroz taj tunel prolazi kralježničina moždina. Ona se na jednom kraju spaja na mozak, a na drugim dijelovima leđa i iz nje se granaju živci prema cijelom tijelu. Od vrata živci idu u ruke, a recimo iz donjeg dijela leđa živci idu prema samom nogama. Jedna od onih najčešćih bolesti koji ćete vi bolovati biti će nešto što mi nazivamo mišijas, išijalgija, recimo spinalna stenoza, protruzija diska, hernijacija diska. Ima puno nekakvih naziva kako imate bolesna leđa, a u najvećem broju slučaja budu problemi sa donjim dijelom leđa. I onda imate problema sa artrotskim promjenama i imate dakle probleme sa živcima. I vi ako razmišljate o prirodnim lijekovima, želite prvo aktivirati smanjivanje problema ovoga tipa. Jel' tako? I razmišljate prije svega što trebamo ubacivati u naše tijelo, a biti će nutrijenti koji poboljšavaju funkciju kralježnice i funkciju vaših samih živaca. I tu najbitniju ulogu od vitamina igra vitamin B1 ili tiamin. Možemo reći da je on koenzim koji tijelo koristi za metaboliziranje hrane, za energiju i održavanje pravilnih funkcija srca i živaca. Tiamin ima veliku ulogu, pomažući nam probaviti i izvući energiju iz hrane koju jedemo, pretvarajući hranjive tvari u upotrebljivu energiju u obliku adenozin trifosfata ili ATP-a. Ono što bih htio da shvatite, tiamin ili generalno svi vitamini B skupine vama treba, ali vitamin B1 specijalno, još posebnije kad imate problema sa ovim problemima bolesnim živcima. Jer je vitamin B1 gradivni element od živaca, isto tako i vašega mozga. A on je centralni problem kada imate bolesnu kralježnicu u velikom broju slučajeva. Dakle, vitamin B1 pomaže da hranu koju pojedemo pretvorimo u korisnu energiju za naše zdravlje. Tiamin ili vitamin B1 je vitamin topiv u vodi, koji se koristi gotovo u svakoj stanici tijela. Posebno je važan za podupiranje razine energije i zdravoga metabolizma. I ono što je dakle nevjerojatno bitno za reći, mi recimo vitamine i većinu vitamina i minerala jednostavno ne možemo proizvesti u našem tijelu, a trebaju nam da normalno funkcioniramo. Tako i ove bolovi, otekline, ukočenost, trnjenje, žarenje što vama dolazi radi upale živaca u vašoj kralježnici, vi morate jednostavno vitamin B1 unositi uz hranu ili uz dodatke prehrani. Ono što prije svega moramo reći, prvo ćete zapravo u vaše tijelo dodavati vitamine B komplekse, specijalno vitamin B1, uz kvalitetne dodatke prehrani ili uz namirnice. Nutritivni kvasac, alge, sjemenke suncokreta, makadamija orasi, crni grah, leća, organska soja, bijeli grah, grašak, goveća jetra, šparoge, propolice, pastrva, losos, tuna, dagnje, organska svinjetina, slatki krumpir, ječam, kukuruz, obena kaša su namirnice koje su krcate sa vitaminom B1. Kada to niste u stanju, kupujte prije svega kombinaciju ili kompleks vitamina B ukoliko imate bolesna leđa i onda na svu tu situaciju dodate još malo veću koncentraciju vitamina B1. Dakle, vitamin B kompleksa sa vitaminom B1 i onda pokušavate pomoći vašem upaljenom živcu da dođe na puno bolju situaciju. Međutim, kažem, u velikom broju slučajeva vama ovaj vitamin neće puno pomoći jer sve ostalo radite potpunosti pogrešno. Ja mislim da se vi ne morate nadati da ćete vi biti zdravi, da živite, rekao sam, kako god hoćete i onda uzimate recimo vitamine B kompleksa. Dakle, tu nema puno pomoći. Za sve imalo ozbiljnije situacije vama trebaju uravnoteženi programi prirodnih liječenja, specijalno od stručnjaka koji se shvaćaju u medicinu, shvaćaju u nutricionizam i prirodne lijekove i onda vi možete razmišljati uz uravnotežen zdrav način života, pravilnu prehranu,
Ima puno prirodnih lijekova koja mogu pomoći trajno riješiti probleme sa bolesnom kralježnicom. Ovdje vitamini B skupine vam super pomažu, specijalno vitamin B1, a kažem na kraju krajeva vaša odluka što vi radite, kako se ponašate i oni koji žele zdravo živjeti bit će zdravi, oni drugi nažalost neće. Moji dragi gledatelji, da li vi imate kakav prirodni lijek koji je pomogao svima vama u liječenju bolesne kralježnice? Pišite, komentirajte dolje ispod video zapisa. I naravno ovaj video zapis podijelite sa vama dragim osobama, jer veliki broj osoba pati od bolesnih leđa, a nikada nije znao da možda vitamin B1 može pomoći. Jedna velika vijest za sve vas, moji dragi gledatelji. U 12. mjesecu izlazi moja prva knjiga koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Isprekidani post je daleko najzdraviji režim prehrane. Ja sam na tom postu zadnjih 15 godina, nikada se u životu bolje nisam osjećao. Preko 20 godina izučavam razne režime prehrane i nema apsolutno ništa bolje od svakodnevnog posta. Moji pacijenti ili tisuće pacijenata je ozdravilo na osnovu mojih preporuka o svakodnevnom postu. Milioni osoba diljem svijeta prakticiraju post i što je još bitnije, u zadnjih 30 godina imamo nevjerojatan broj studija koji potvrđuju da je post jedan od najmoćnijih alata zdravlja i dugovječnosti. Zato sam napisao ovu knjigu za sve vas, detaljan, kompletan vodič što je isprekidani post, kako ga prakticirati i more drugih preporuka imate u ovoj mojoj prvoj knjizi. Ona izlazi u drugom polovici negdje 12. mjeseca, tada ćete putem moje internetske stranice koja se naziva www.mariolab.eu moći knjigu kupiti u tiskanom obliku, gdje ćemo putem naravno dostavnih službi slati u cijeli svijet, i knjiga će biti dostupna kao audio knjiga i kao e-knjiga. Sve ćete biti na vrijeme obavješteni kada kreću prve kopije, kada ćete moći kupiti samu knjigu. I još mi je bitno za reći, knjiga će biti napravljena, zapravo prevedena, osim na hrvatskom jeziku, na engleskom i njemačkom za sada, a tokom sljedeće godine ćemo razmišljati da je prevedemo i na druge strane jezike. Zadnje 24 godine sam izliječio tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta. Jedna od mojih posebnih specijalnosti je liječenje bolesnih leđa. Ukoliko imate ischias, diskus herniju, spinalnu stenozu, artrozu kralježnice ili degenerativne promjene, možda ste u opasnosti od operacije. Nazovite moju ordinaciju i saznajte kako se uz pomoć posebnih programa, prirodnih liječenja i korištenjem najmodernijih medicinskih metoda na brz, siguran način uklanjaju bolesti leđa. Što je vama, dragi moji gledatelji, pomoglo naravno kod bolesnih leđa, i ovo će vam naravno pomoći. Ako još bitni nutrijenti, specijalno mineral, pomaže bolesnim leđima, otkrite vam video zapisu pored mene. Hvala što me pratite, pratite me i dalje do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.